Nisam ništa ni počela da se žena. Tako. Otko meni taj sad medijom. John mi voli ove unicorn. Ovaj, vidite kako fino. Ljudi popričaju i tako i rješene. Tako da se u pubu se priča i tekako o stvarima koje se dešavaju u Zadruzi, a ne na mjesecu. I mi pričamo ono što rade zadrugari, a ne kosmonauti. Tako da, i onda me čudi kada kaže, ja bi tamo prije, ne. Mi pričamo tamo ono što se dešava u Zadruzi i pričat ćemo svaki dan i komentar ćemo svakoga. A komentar ćemo i sebe, tako da znate. Tako da niko nije pošteđen, ali priča se o stvarima koje su ovdje desile. Mislim da i tekako ovdje ima, evo ima slučaj jedan pokušaj bjekstva gdje je zbog 15 € Mimi pokušala da napusti zadrugu. Pazi, bježiš iz grada koji vrijedi 20 miliona, pazi. Bježiš iz grada koji vrijedi 26 miliona eura zbog 15 € kralja. Da bi dao 50.000 € i ostavljaš ljubav života, samo moment, i ostavljaš ljubav života. A Gruja Simonović kao Jesenjin govori u Gadrobeni njoj. Ja te tražim po svim čoškovima, zadruge, ti mene ostavljaš. Kako je bilo, molim te prenesli direktno? Ovo zbog piva, jel? Tišina. Tresem se ovdje, daju mi pivo da se smirim, a ti se sklanjaš i bežiš od mene. Zbog 15 € Da nije sramota. Ovo je djevojka koja se klela na vjernost i dugu ljubav, kao se kaže to, vješću ljubav Gruji, da bi ona zbog 15 €, kako kažu njemački, tako, ojera, zbog funkcije nojero, žele da napusti objekat, pasite, i niko je nije našao, onda je kao krtica kopala neke rupe glupom, da bi prošla, na kraju se samo uzlijedila. Ljudi, današnji sastanak ima toliko priča se priča, da pričamo do... Evo, da, dopisna dama iz Slovenije Škorpeca. Ja bi sada volio da ona objasni Gruji svom, ako ništa drugo nego prijatelju, da bi Grujo i sinoć je danas sjedio pored vode, a zna se kad čovjek sjedi pored vode da mu nije ni do čega. Da bi se bacio u tu vodu. To da znaš. E tako, ja volim sad da ti kažeš po prvi put, prijatno gospodine Care, po prvi put neke stvari koje imali. Evo da čujemo Mimi. To što vi pričate da je to... Mislim da oni imaju i neke nerazrešene odnose, pošto sam danas neke stvari primetila, pa i o tome da pričaju. To ćeš da kažeš. Ne, to za 15 € ja da je meni bilo stalo zbog tih para, ja bi se ovdje popila na 100 i insistirala da mi se vrate te para, da je meni bilo stvarno do tih para stalo. To je jednostavno ta kap koja je prelila u tom trenutku čašu gdje sam ja pucala sve u sebi. Sam skupljala mi se, na kraju sam pukla, više nisam mogla da izdržim, bila sam tad u tom trenutku jedino rješenje da izađem odavde, više nisam mogla i jednostavno sve to što sam radila ovdje, što sam se osramotila u tom odnosu kada sam raskinula sa njim, kad sam pravila budalu od sebe i sve i najgora što sam ispala u celom tom odnosu i što sam ga ostavila na taj način i zbog cijele te situacije i posle raskida što sam se tu, da kažem kako vi to već kažete, muvala, osramotila sam i sebe i njega i naše porodice i nisam mogla više da se izborim sama sa sobom, pucala sam u sebi i htjela sam da izađem odavde. Pa u sebi, da. I jednostavno... sam želela samo da odem odavde, nisam u tom trenutku razmišljala ni kako će njemu da bude ako ostane ovdje sam. Tako da to za tih 15 € želim samo da kažem da to nema veze s tim, to je jednostavno bilo samo... Inicijalno kapisno. Da, kako je prelila čašu, eto, to je to. Ne znam, nisam baš nešto raspoložena ni da pričam, niti imam snage, bilo šta, ne osjećam se baš najbolje. Ne znam šta više ni da kažem. Stvarno mi je mnogo loše. Šta si ti htjela da me pitaš? Za tvoj broj numar. Ma ne znam više ni samo. To je to od mene. Nemam snage više da komentarišem i da pričam bilo što. To od Inala. A da, inače... Ej, ništa se ne čuje, alo. Miđo! Nova tema! Hoće li Nevena ili će Miđo da nastavi? Šta je? Šta tema? Šta kažeš? Šta je kažeš? Gotova je tema, samo čuješ. Rekla sam šta sam imala u kratim. Šta je stala? A što je stala, jel? Rekla sam Miću šta sam imala, pa šta više da pričam. Samo momena, i Gruja, imaš Gruja šta kaže. Za mene je baterije, Mićo. Nemam šta kažu. Gruja nema šta da kaže da ovo. Za mene je baterije, Mićo. Jebi ga, Mićo, kako nestate, kako je teško kad pokuša, imaš bjekstvo i ovo i ono. Ali evo, Grujom, upravo ta priča, Gruja priča sa njom u garderoberu, što kažeš ovdje, djevojka, ja sam zbog tebe radio to, to i to. Zaista ću vas reći. Ja proći malo vremena s obom. Odgoli majke bili. Sad ću da ti kažem. Kaži Šino, djevojko, ti šuče, zena će pogledati. Cijela kuća priča da ste oboje plakao, Simoć, majke. I da se ona valjala. Ovo je nešto da kažem. Neka priča, vidi ovako. Da čujemo Gruja, ljudi, alo, alo, da čujemo Gruja. Ađe, moj, alo. Znamo, da imamo Gruja taj. Neka priča, ko šta hoće, zato me baš boli zola kurac, iskreno ti kažem što priča. Pa dobro, ja neću ni da demantujem to, namerno. Isto kao što pričate da imamo svako jutro seksi, tako da ni to neću da demantujem. To ne znam, to nisam. Ne, ništa neću da demantujem, stvarno me ne ide. Samo pričajte što se mene tiče. A sve što sam imao, Mićo, ja sam njoj rekao. I to je to. Nemam šta kome. Ovdje, bilo kome, od ljudi ovdje, nemam šta da pričam. Stvarno me boli ono stvar. Sve što sam imao... Šta si viđela ti? Njoj sam rekao i s njom rešavam. Pa, kad smo ona i ja stavile... Ustani ženska glava, što stojiš. Šta stojiš? Mimi i ja smo prale neke sudove, i Gruja je stajao tu iznad i ona kao, ajde nemojte da mi stojite kao nad glavom, ne znam šta je rekla, i on se tu iznervirao zato što on misli na njega da on njoj tu nabija pritisak i tenziju i očigledno da oni imaju neke nerazličene odnose, ali ja razumijem da njoj sada teško, stvarno se vidi po njoj da je teško i juče i danas, ceo dan. A šta je teško 15 eura ženska? Ona je bila spoložna cijelo vrijeme, odjednom je skočila zbog 15 eura. Mićo, oni su raskinuli. Prošlo je... Mićo, oni su raskinuli prošlo određeni vremenski period, njoj su se povratile emocije prema njemu. Nakon toga, kad su oni tamo bili na korak do pomirenja, desio se video poziv i u tom video pozivu je njena maćeha, šta god, nebitno. Dobro, čekajte, jebote da kažem, šta mi sad svi ulećete, malo pre svi ćutite. Ne treba mi niko da mi dodaje. Imam pravo da kažem kao šta. Pa imaš pravo ti da pokušaš da obstaviš u realiti, samo na jednu temu se javljaš, to je... I eto, sad što ti odgovaraš i ona sad nas sve da priča, ja nemam šta da kažem. Da, vi ste prišli posle poziva, ste se mazili i ljubili. Ajde neka ona kaže. I Mićo, u tom pozivu svi smo čuli da je njena maćeha i njen otac da su rekli da Gruju žena čeka kući, da ga voli. To je znak, naravno, njoj su rekli da se skloni, kako devojci da ne bude teško, sad ona shvatila, ajde da kažemo šta je uradila, tamo se povlačila iz tog odnosa, vratila joj se emocije i sad kad su na korak do pomirenja, ona ipak zna da njega čeka žena kući, šta bi opet ona ispala da se pomiri s njom? Zvijeljana, ali Gruja nikad nije odnemantao njihovu priču i to da voli. Uvijek rekao da za nju. Naravno! Ona, znači, sada... Vodi se priča šta kaže Grujina žene, šta misli. Pa da se vodi šta kaže Gruja, da kaže Grujina žena. Pa da, Mićo, ali opet... Realno, ja pričam realno. Znači, ona cijelo vrijeme tu ženu ignorisala i vezala se za Gruju. A sada kad treba da podrži Gruju, pošto je dve žene, sad se vezala za ženu. Pa malo mi je to... Ona da se vodila pričom šta njegova žena misli, ne bi ušla u vodu sa njim. Priča cijelo vrijeme. Mićo, ona se sada bori, ona bi žela da popravi sliku o sebi, da izađe iz te priče, ali emocije joj ne daju. Sada razmišljam malo o toj ženi, o toj deci, ovo ono. Zato ja kažem Gruji, zato mi jasno šta Gruji ovo radi. Mima ne djeluje neko ko bježi od emocije, realno. Bježi kao takva osoba. Pa suzdržava se. Ne djelujem ona kao osoba koja bježi od emocije, koja reskivira. Nju da boli ovo za sve, ona bi se pomirila sa njim opet. Ali ona sada malo uključila je razum i malo razmišlja. Više nego što je razmišljala kad se smuvala sa njim. Logično. Ali nema logično. Evo, imamo informaciju. Martina, neka Martina, ne samo. Martina, šta? Pa jebote, vidite valjda. Možda se izmešla. Kaj ću se? Ja sam se čula sa prijateljem. Ime koji vodi Mimin profil i koji je meni rekao da je on u kontaktu. sa Grujinom ženom I da je Grujina žena rekla da ja prenesem Gruji, da ima vremena još uvijek da se skloni od Mime. Kad je to bilo? To je bilo bukvalno dan prije nego što sam ušla. Ček, to ti žene njegova rekla? Pa to je rekla I... A tebe žena je rekla da ima vremena da se još skloni od nje I slično. To je tebi rekla? Ne meni lično. Mimin prijatelj koji vodi Mimin profil, razumeš? Se čuje sa Grujinom ženom. I onda on to meni prenao, da meni prenao, to jest ona meni tako prenala, zapravo. Da ona njega I dalje čeka I da ona želi da se Mima skloni, da se distancira. Šta, želi da mu se dopisuje sa Miminim profilom? Čuje se sa Miminim profilom. Je li moguće to? Je li ovo moguće, bo? Tvoja se žena dopisuje sa Miminim profilom. Zato što hoće da dobro nekako njemu do mozga. To ne bi smela. To ne bi smela za stolom. To ne bi smela za stolom. I da se pati vrati kući. Tako je, Ana Spasić u kuću. Jel mi možete, ali mi može neko nešto... Pozvate žena da se ovde karaš da bi opstao I da se posle vrati kući. Jel mi može neko nešto po tom pitanju? Pa koga boli kurac da ti može? Pa koga boli... Pa može ta kući da ti popuši kurac. Ovde niko neće, veruj mi. Ta kući oće. Ta kući možda ti popuši kurac. Popušte kurac. Posle Mime ta kući možda ti popuši kurac. Gruja bi informacija da žena čeka kući da ovo da ono... Nije to na Mimi šta će ona da radi. On nju niti iko čeka kući, mislim, okej, roditelji I to. Stvarno ločno I ko sebi to, ali razumeš, ona je slobodna devojka. Više me interesuje tu ti da ispričaš o čemu se radi. Da li će se pomiriti čemu to ide, šta ćeš radiš sa ženom, šta ćeš radiš sa njom. Sve I onda se sad izrešujemo, tako? Da. Miđo, ja bih njega podima za reč da se izjasni šta će radi s njim, šta će radi sa ženom, šta će radi s ovim, šta će radi s onim. Ja mislim da je vreme da Gruja posle 6 meseci kaže šta misli o svojoj ženi, ovoj budalaštini, da mu se žena dopisuje... Bravo, da mu se žena dopisuje sa Grujinom, da mu se žena dopisuje sa njenom maćehom, da se žena... Ja bih rekla ženi ovako, ženo, nemoj da mi se dopisuješ, poručiš odavde, lepo tako da se... Ne, nego to njemu odgovara. Hvala Bogu, malo Mira Nana, malo telefon zvrn, alo vitez koja, I to je ta priča. I koja kusala, ima rečini I ovo radi. Ovo radi. Evo da čujemo Gruja. Sad ću da se... Sad ću da se... Ljilja bi zajebala ovdje sve. Lira igra rijalno, ozbiljana igrača. Sad ću da se izjasnim. Ajde ćeš Inalo. Samo razmišljajte I komentarište. Toliko. Evo, izjasnio sam se. Šta kažeš? Ja ne mogu! Samo razmišljajte I komentarišite toliko. Gruja, ti stani svoje smješanje. Gruja, ne možeš da nas ostaneš ovako. Želim odgovor. Ne, nego sad vi treba da se upalite na ovo njegov koga boli kurac, brate. Oni su se već upalili, nema šta dodatno se upale. Idi u reality kameru. Žena boli kurac. Mićo, propao slučaj, nema ništa. Tvoja žena se dopija, znači, jer goni šta? Ti si napravio cirkus. Evako, ja sad kažem kao čovjek stavio tebe duper. Mater, ovako, ti si napravio od svoje porodice cirkus. Od porodice cirkus. Cirkus. Žena ti zove telefonima I dopisuje se s adminom njenim, s njenom maćom. Zemljače, ti si u takvom cirkusu... Ona je htjela da meni unese informaciju tu, razumiješ, koju je prenala preko nje. Ali, mogla je da kaže preko koga hoće, nego nje. Ne, preko koga. Oni su se prije poziva čuli. Ne, tvoja znala žena će imati poziv, šta ne razumije. Oni se prije čuli, Mićo! Njegova žena su... Oni se znala čuju! Ne, onda do toga da je bio Miću, pravi rekao da si sa ženom sve dogovorio kralj. Da se ne zna ko fora ti ili žena kralj. Spada tako. Mićo! Znači, Miću bio u pravu. Njena maćeha rekla, Ljilja se svakodnevno javlja, evo I danas, znači svaki dan zove, svaki dan piše. Daj to nego fingeraj, daj! Pa I nakon poziva je ušla Martina, Martini su dan pre ulaska rekli to, admin taj. Pa ej, nego šta? Ljudi, samo da kažem nešto. Evo, samo da kažem nešto. Pevaš nek, dođi pevaš. Ana, dobro je. Ja sam neko koji je od početka pričao, imao svoju neku teoriju. Ne može, ne može samo ko hoće. A ne, pošto je množine, ja se izvinjam. Sam vrlo kratko 3 sekunde. Ajde, Mikić, ja stvarno želim da čujem što možda kažeš. Ja sam od početka imao neku svoju teoriju za koju sam se zalagao jako dugo. Imao sam ispred sebe 40, tada je više 40 I kusur ljudi koji je pričalo sasvim nešto drugo. Rekao sam da će vreme da pokaže šta je u pitanju I o čemu se ovde radi. A Gruja svojom rečenicom rekao, je vrlo jasno si stavio do znanja svima. Ko je inteligentan, shvatit će. Ko nije, ne treba ni da se trudi, niti da pokušava. Gruja zna šta radi i ima pravo na to. Ovo je reality igra. Ovdje je sve dozvoljeno, cilj opravdava sredstvo, apsolutno. Dokle god budete vi pravili takve reakcije i ostavili nedoumice na sve ovo, priča će da ide. On ima pravo da ovdje radi apsolutno šta hoće i da priča šta hoće. Da mene interesuje. Izvinite, htio bih samo nešto reći. Evo, izvolite, to će Filip Car nastaviti. Slažem se sa Mićom da u popodnevnom terminu u kojem puno nas gledaoca danas gleda, dobar dan.